To sam već odgovorio, dakle ja svačam oni već kao svjedok ispita u ovom slučaju. Šta to mene briga? To nema nikakve veze sa onim što bi se vrlo. To apsolutno veze s nikim budućim poslom nema. A ove kontradikcije, dakle neko ko očito u istom intervju, ja ga nisam stigao ni čitati, samo sam vidio te naslove, dakle, s jedne strane je valjda USKOK pritiska ovoga da što optuži Milanovića na temelju mog naloga, dakle zamisli tu konstrukciju, a ovdje druga, ta isti USKOK sada, što, ide sa time, ne bi li spriječio nečije imenovanje. Pa ne odlučuje USKOK o tome, dakle, mislim, idemo malo podijeliti stvari. Ko je za što nadležan ovdje? Oni su nadležni za kazneni progon, tamo gdje ima temelja i dokaza. Vlada je nadležna da predloži, a Sabor je nadležan da odluči. I to je to, svako nek radi svoj posao. Tako u konačnici sud potvrdi ove inkriminacije USKOK-a i ispadne da je gospodin Kovačević bude osuđen za to da je na taj način kupovao ta djela, među ostalim i budućem tadašnjem aktualnom državnom odvjetniku. Neće li to biti u tom trenutku problem? Mislim, ne gledate li malo unaprijed? Ne bih uopće o tome što povjerao. To je nekakva konstrukcija. Što će biti, da će biti. Kako je moguće da, na ovom tragičnom slučaju Slavonskog Broda, kako je moguće da u sustavu za kojeg ministar kaže da funkcionira potpuno i da sva djeca koja trebaju smještaj hitno dobiju smještaj, da dvije godine nije dijete izmješteno iz doma u kojem je očigledno bilo zaposleno? Obično kod tih stvari imate centre, imate možda i neke oblike sudova, ako treba, ministar će vas tome izvijestiti, ja sam ovo što sam vidio na nastavu, ne znam nikakve detalje u tom slučaju, u ovom trenutku ne bi to komentirati.